Ne podiže prašinu samo novi najavljeni zakon o turizmu. Podsjetimo, još u srcu ljeta gradonačelnik Mato Franković je zbog navodnog nepoštivanja odluke da stara gradska jezgra postane unplugged zona, ugostiteljskom objektu Cele oduzeo javnu površinu na punih 7 dana, dok su vlasnici tada tvrdili kako decibeli nisu pravilno izmjereni. Ubrzo su na dvije lokacije unutar zidina postavljeni mjerači buke, a pojedinci su od tada grad tišine nazvali zonom sumraka. Turistička sezona na samom je izmaku, a gradonačelnik ističe kako svoje poteze smatra opravdanima. Ja vam moram reći, vi se sjećate na početku sezone koja je bila zbrka, buka, bit će glazbe, neće biti glazbe, bit će ovoga, bit će onoga itd. Bilo je glazbe, ona je bila limitirana, ona se izvodila i mi smo imali samo 3 prijave, sad govorim za povijesnu jezgru, u cijeloj sezoni. 3 prijave. I to za ugostiteljski objekt koji uopće nema taracu. U pojedinim ugostiteljskim objektima glazba s vremena na vrijeme ipak bila primjetno glasnija, a građani su u javnom prostoru isticali kako komunalni redari ne kontroliraju kamionski istovar na Stradunu, uz pitanja je li za pojedince vrijede dvostruka pravila. Pa evo ja nisam još upoznao čovjeka koji je rekao da ja prema nekom imam dvostruka pravila. Ja uvijek imam prema svima isto, ako je netko od mojih ljudi u nekom konkretnom slučaju imao dvostruko pravilo, onda mi to riješimo interno. Ali to se evo do sad nije događalo. Dodaje kako je u konačnici prezadovoljan s tim segmentom. Ipak otkriva i kako je određeni broj prijava pristigao vezano za paletare koji su svojedobno bili centar kritika. Sada vidite da smo i to sveli na minimum. Dakle, paletara više je teško pronaći u gradu. Sad vidite one velike sa napumpanim gumama, one plave boze okolo. Sve funkcionira. Dakle, ne lupa. I to je bitno. Još nam je ostao jedan segment na kojem radimo, a to su kante za smeće, one plastične što naši čistači vode. I sad tražimo rješenje da na te kante za smeće stavimo napumpane gume. Time su, smatra, dokazali kako se može ispoštovati život žitelja grada, ujedno i obavljati navedene djelatnosti. A sjećate se onih zlogukih najava, neće niko dolaziti, mrtvi grad, umrli svi, padaju u nesvijest i tako dalje. A gosti puno. Evo. Jesu li i ugostitelji suglasni s tvrdnjom da ovakve odluke nisu utjecale na njihovo poslovanje, kao i je li sezona uistinu opravdala očekivanja unatoč pojedinim restrikcijama, svakako ćemo provjeriti iz prve ruke.